Popularnost stranaka i naših političara. Posljednje istraživanje Krodemoskop pokazuje da je HDZ u sve izraženijem vodstvu. SDP je uspio zaustaviti pad, a uz njih izborni prag u ovom trenutku prelazi još samo orah Mirele Holy. Svi ostali su ispod crte. SDP ne može biti zadovoljan ni ovaj mjesec. Iako je pad zaustavljen, njihov najveći rival, HDZ, u sve je izraženijem vodstvu. 25,1% građana glas bi dalo HDZ-u, a 20,9% SDP-u. Čvrsto treće mjesto i dalje drži orah Mirele Holy. Gospodarska kriza, ali i sudske afere učinile su svoje za rejting SDP-a. Ja bih rekao da je tu još važnije da je SDP ostavio ljude bez ikakve nade. To je ono što im teško ljudi opraštaju. Većina njihovih glasača je vjerovala u toj stranku, da će stranka pokrenuti Hrvatsku, da je to jedna moralnija stranka, da je efikasnija stranka. Građani su podsjetimo na prošlim parlamentarnim izborima, uglavnom zbog sudskih afera, ali i presuda za korupciju, kaznili HDZ gubitkom vlasti. Novi HDZ očito im se više sviđa, unatoč tomu što mu je vođa uvijek na popisu najnegativnijih političara. Kako god, i ovaj je mjesec Tomislav Karamarko vodeću poziciju negativaca prepustio premijeru Milanoviću. Politologijske istraživanja pokazuju da sjećanja u politici traju najduže 2 mjeseca. I sad se rijetko koda sad pitamo građane detalje, presuda, zašto presuda, šta je tu bilo. Dobro, većina bi se sjetila, ali oni više nemaju tu emocionalnu povezanost sa, ne znam, Fimi medijom, sa svim tim aferima vezano uz INU, MOL. Iako je ambiciozno najavio povratak na političku scenu, u prvom mjerenju rejtinga Čačićevi reformisti trostruko su slabiji od njegove bivše stranke. Jedina stranka koja uz HDZ i SDP prelazi izborni prag je orah Mirele Holy. Nema sumnje da je za to zaslužna ona sama, jer drži čvrsto drugo mjesto na ljestvici najpozitivnijih političara. Predsjednik je i dalje prvi s 32,5%, a na trećem je mjestu njegova protukandidatkinja Kolinda Grabar-Kitarović. Bez obzira na stranačke preferencije, građanima je i dalje najvažnija tema u zemlji gospodarstvo. A znamo, nije bajno. Štoviše. O rejtingu stranaka razgovaram sa kolegama Miloradom Šikanjićem s Hrvatskog radija. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer, hvala na pozivu. A na telefonskoj liniji očekuje nas kolega Tihomir Dujmović. Dobro večer i vama. Dobro večer, poštovanje. Evo, prvo ćemo u studiju. Kolega Šikanjić, situacija na vrhu nije se promijenila. HDZ i dalje vodi, dakle, SDP je zaustavio pad. Jesu vas iznenadile? Ne, ovo istraživanje, da kažem odmah načelno, malo drugačije od onog Ipsos Pulsa. Dakle, HDZ postojano raste, SDP je više neočekivano nego očekivano zaustavio pad, Karamarko je postojano nepredvidiv, a Milanović je postojano među najnepopularnijima. Dakle, oba dvije stranke raste su 0,6, dakle i SDP i HDZ, što znači da otprilike isto rastu, s tim da je naravno kudikamo važnije SDP-u da je zaustavio pad, jer bi, dakle, u ovom mjesecu novi pad bio opet naznaka mogućega trenda, ne? Dakle, Karamarko nas pak zbunjuje sa svojim, dakle, ponašanjem i izjavama. Najava progona komunističkih vještica sigurno nije dobro došla za one glasače koji žele ipak minu tranziciju, dok je recimo Milanović rekao da nisu ništa obećali, pa se čini da je nacija bila u kolektivnoj halucinaciji kada je doživljavala taj plan 21. Mirela Holy je, mislim, priča za sebe, ona je treća, međutim Mirela Holy je nastala nakon velike obiteljske svađe u SDP-u. Brat Zoran je bio na položaju, pa se neznatno veći broj ljudi priklonio njemu, a sestra Holy je govorila o idealima i časti, pa je dio familije stao uz nju. Međutim, to mi liči, kao ekonomskim rječnikom govoreći, na tvrtku kćer. Dakle, Mirela Holy ni u kom slučaju nije nekakva teška oporba SDP-u. Mirela Holy je, dakle, dio toga SDP-a. I koliko će SDP slabiti, toliko će Mirela Holy rasti, odnosno obratno. Dakle, vidjet će se je li Mirela Holy uzela zaista nekakav zamah. Mislim da je napravila dvije strateške političke pogreške. Prvo, ona je trebala nakon europarlamentarnih izbora izaći sa nekoliko novih ljudi da vidimo koji su to ljudi iz oraha uz nju. I drugo, mislim da je stranka koja se kvalificira kao ni lijevo ni desno nego samo naprijed, obavezno morala imati predsjedničkog kandidata. Kolega Dujmović, kako vi gledate na ovo istraživanje i trendove? Što nam oni govore? Koliko su zapravo ankete vjerodostojne? Mnogi upravo to propituju. Pa gledajte, meni sve analize ovog tipa, ja se uglavnim gabaritima slažem s kolegama, ali sve minuciozne ankete, analize ovog tipa djeluju mi kao filmovi na RTL kockici.
Naime, mi nemamo agencije, onaj tko bi volio malo istraživati o tim agencijama, sve agencije za istraživanje popularnosti nastala se nakon 3. siječnja 2000. To nije slučajno. Ako neko misli da je nakon 3. siječnja 2000. Mogla nastati neka agencija u režiji, da tako kažem, Ivića Pašalića, onda se taj grdno vara. Ove agencije koje pokazuju zadnjih 5 izbornih ciklusa, a napose zadnja 3, da su sve promašili, ni jedne izborne rezultate nisu pogodili, ja ne bih uopće uzeo kao nešto o čemu bi trebali raspravljati. Dakle, postoji jedna simbioza agencija koje radi istraživanje tržišta i medija koji pumpaju nešto umjesto da analiziraju neku situaciju. Dakle, mi govorimo o predsjedniku Josipoviću, a da niko nije izanalizirao što je taj čovjek u 5 godina napravio. O tome se uopće ne raspravlja. I onda na temelju te nerasprave mediji uzimaju istraživanja velikih anketnih agencija kao gotovu stvar. Dakle, mi živimo u jednoj potpuno virtualnoj stvarnosti. Mi smo danas, po mom najdubljem uvjerenju, u sredini 80-ih. Dobro, evo, mi je nismo uzeli... Vi nemate medije gdje možete progovoriti kritički sat vremena, jer se smije bilo gdje sat vremena u predstavniku Josipoviću izanalizirati što je rekao, što je napravio, zašto je to... Ne postoji. Dajte mi jedan medij, dajte mi jedan intervju. Evo, kolega Dujmović, mi ne uzimamo ankete zdravo za gotovo, a evo, kritički propitujemo sve, pa i predsjednika Republike. Kolega Šikaniću, idemo se evo sad kakvim takvim rezultatima ovih istraživanja vratiti. Vladu ne podupire čak 2/3 ispitanika. Je li za to odgovorna samo gospodarska situacija ili neke ne, druge? Ja mislim da za to je najvećim dijelom odgovorna gospodarska situacija, ali ne isključivo. Dakle, u 3 godine mandata ova vlada nije zasjekla ni u jednu ključnu reformu. Ljudi su puno prije, razumni su da kako građani očekivali političke poteze. Mi, naime, i dalje imamo totalni nered u funkcioniranju javnog sustava. Mi i dalje imamo netaknutu administrativnu podjelu zemlje. Revni birokrate su izračunali, ukinite županije, dobit ćete 6 milijardi kuna koje nam nedostaje, ali zato trebate srezati fond za plaće za 7 milijarda kuna. Dakle, Milanović je puno više trebao napraviti od početka u ovim stvarima. Ključna reforma, dakle, reforma svih reformi je depolitizacija javne uprave i naprosto da se vratimo tome da oni koji vrijede idu naprijed. Ovu zemlju neće izvući najlošiji među nama, nego najbolji među nama. Hrvatska živi u magičnom sustavu korupcije, dakle podobnosti. Dok su podobni gore, ovi ostali sposobni i najveći dio Hrvatske u potpalublju lupa, dobro kačemo više nakon 45 godina, odnosno 25 godina nove Hrvatske, prestati s time. Kada će kvalitetan čovjek biti Srbin, Albanac, Afroamerikanac ili ne znam ko drugi, on ima prostor koji treba raditi i na kojem treba najviše dati. Mi se naravno saplećemo tu kadroviranje, vidimo šta je. Na kraju krajeva ovo je veliki tjedan za SDP. Za nastavak njihove blamaže i gubitke ostataka vjerodostojnosti. Sabo, 16 mjeseci, još slijede 2 optužnice. Pljačka vukovarske djece i zapoštavanje stranačkog druga. Ali evo čujemo iz SDP-a, predsjednik stranke kaže pojavu osuditi, druga Sabu spasiti. To je, ako je to zaista ozbiljno mišljeno, a ne ako je bila dnevna dosjetka, onda je to van ali rasprave. Ako je, ne očekujemo dnevne dosjetke od potpredsjednika najjače vladajuće stranke. Ja isto nisam očekio. Dakle, Sabo i Marina Lovrić-Mercel bili su članovi predsjedništva. Marina Lovrić-Mercel. Račan je prije 10 i više godina imao frazu koja nije dala rezultate s faksa na posao. Sad imamo obrnuti slučaj, ironiju sudbe iz Remetinca ravno u Sabor. Evo, daćemo reći. Kolega Dujmoviću. Da, nemojte se ljuto, čemu razgovaramo? Zašto bježimo od razgovora o tome na temelju čega počiva popularnost predsjednika države 45%? Zašto bježimo od toga što je rekao u Sarajevu, što je rekao u Knesetu, da nas vodi u regiju, ne u Europu? Zašto raspravljamo o računu i o gospodarstvu kad to nije tema? Zašto šutimo o tome? Evo i ovom prilikom. Evo i ovom prilikom mi razgovaramo na ove ankete. A o čemu? O Milanovićevim gospodarskim greškama. Anketa je pokazivala da predsjednik Josipović vodi u odnosu na Kolindu. Mi raspravljamo gospodarskim greškama Milanovića. Zašto bježimo od rasprave? Je li to, ili je to ne bježimo, evo ja sam pitao kolegu kod toga, vas pitam. Evo, Josipović je prema anketama kakve imamo, prema istraživanjama kakve imamo, najpopularniji političar. Iza njega slijedi Mirela Holi i onda Kolinda Grabar-Kitarović. Da, ali gledajte, vi uistinu nemate, dakle, cijela pokrivenost medijskog prostora od strane ureda predsjednika i predsjednika osobno je takva da vi nemate jedne novine, jednog teksta, sat vremena razgovora o tome što je taj čovjek radio 5 godina. Ja to govorim zato jer znam, on osobno i njegov ured mi je zabranio pisati u Večernjem. Ja imam problema s tim i zato sam napisao danas u kolumni u ovome da ako mi pukne kotač ovoga po noći u zavoju, da mi to ne bi čudilo, jer to se radilo u sistemu koji danas liči
prokleto ovo vam je. To su 80. To je to razdoblje. Dakle, mi nemamo jedan medij, mi nemamo normalan prostor gdje možete dva sata bilo koga kritizirati. Na otvoreni. Evo, kolega Dujmović, u našoj emisiji možemo sve otvoreno kritizirati. Evo, da kažemo, što vi kažete, na kakvoj platformi s kojim adutima u evo, predsjedničku utrku kreću Ivo Josipović i Kolinda Grabar-Kitarović? Ja mislim da bi minimuma, ako smo mi iole normalna država, a nismo baš onaj stara Rankovićeva ovoga, zemlja, ja mislim da bi trebali napraviti ozbiljan razgovor o tome što je predsjednik Čučić u 5 godina napravio. Pa da, ajmo analizirati njegov govor u Knesetu. Dražen Budiša na jednoj tribini rekao, Josip Broz Tito u Knesetu ne bi izgovorio ono što je Josipović rekao. Ne, toliko krvasto je bilo i u njemu. Idemo analizirati njegovo držanje u regiji. Pogledajmo jesmo li dio Europe ili dio regije. Pogledajmo s kim se on sastaje. Pogledajmo kud nas vodi regionalno sveučilište. Pogledajmo da li se dopušta da Hrvatska uđe gospodarski u srednjoeuropski prostor ili se stalno dovode daleki istok, Kinezi i Rusi. Pogledajmo ko ih prima i onda izanaliziramo. Aha, čovjek je napravio to, to, to i to. Želite još takvih 5 godina? Hoćete zajednička veleposlanstva sa Srbijom i Crnom Gorom? Glasajte za njega, ali ljudima to treba reći. Ljudi će na kraju odlučiti između dvoje ili troje kandidata. Kolega Šikanjiću, ova utrka za Pantovčak mogla bi biti prilično zanimljiva, što vi kažete? Pa mislim da bi mogla biti zanimljiva u jednom dijelu, ali mislim da je Josipović iz pozicije početne favorita, definitivni favorit. Uh-huh. Naravno, trka zapravo još nije ni počela. Predsjednik je jako zainteresiran za popularnost. Ovo što kaže kolega Dujmović, ja bih htio argumentima govoriti. Dakle, ja mislim da Josipović ovih 5 godina nije imao baš sadržaja i stava, ali imao fanatičnog stila da očuva i goni popularnost. Mislim da će mu se to na kraju isplatiti. Dakle, ne bježimo od bilo kakvih otvorenih razgovora. Građanin Ivo Josipović 1998. je bio među privilegiranima koji su iz kreditne banke uspjeli izvući kreditne banke u stečaju 500 000 kuna. Drugi su završili kao smrtnici čekajući stečaj. Siguran sam da sveučilišni profesor Ivo Josipović nije svoje studente učio, stečaj je tjeskobna situacija, posegnite za svim sredstvima, ne biste li izvukli svoje novce. Mislim da je njegova parola nove pravednosti bankrotirala, dakle, kada nije vratio 200 000 kuna od 1,5 milijuna koliko koštamo, koliko mu mi dajemo za 6 godina mandata plaća, koliko zaradi. Dakle, 8 svojih plaća trebao je dati kako bi obranio svoju čast. To je velik novac za prosječnog čovjeka, ne i za njega koji ima osobitu imovinu, nekoliko stanova i tako dalje. I upravo na tome da je vratio Ježiću te novce, Ježiću koji je pred hrvatskim sudom obećao vratiti 5 milijuna eura i tako dalje, on bi imao jako velik argument, osobit osobno i osobit politički da uđe u trku. Napad na svog kolegu sa Zagrebačkog sveučilišta i iz politike Milorada Pupovaca bio je destruktivan kada ga je optužio za etno biznis, a što je ZAMP. Dakle, predsjednik je sigurno nesklon bilo kakvim kritikama, ali predsjednik je prepoznat ipak na onoj frazi kao predsjednik građana i mislim da će to u konačnici završiti otprilike kao trka Rajka Ostojića i Bandića u korist predsjednika. Kolega Dujmović, evo još za kraj. Što mi kažete, kolega Šikanić je već bio spominjao da je Orah trebao izići sa svojim predsjedničkim kandidatom. Pa ne, evo gledajte, Orah, mislim, evo recimo jedna stvari. Orah i Nikica Gavrić, to su čiste izmišljotine. Predsjednik države sjedi na Pantovčaku i igra domino. I veli, dajte mi ubacite Nikicu Gavrića, nek se brže zagrije i ubacite ga na teren. Onda on prođe loše i mediji pumpaju da je baš to odlična priča. Super, savršeni privatnik, on zna kako će Dalmaciju, more, otoke, sve on zna. Onda to naravno se pokaže na izborima kao potpuno kriva stvar i onda ponovo igra predsjednik domino i veli Holi, Mirela Holi. Dakle, ne postoji ni jedini argument. Ja sam gledao taj njihov gospodarski program. To dobijete bruh od smijanja. To je potpuno nepismeno. 15%. A da niko od novinara ne pita, gospođo, što mislite o ovome, kako ćete vratiti Vukovarske ade? Što ćete s Prevlakom? No, mi smo čuli u svakoj predizbornoj kampanji puno dobrih rješenja, ali se kasnije ne ostvare. To je problem. Ne? Puma se priča da gospođa pije zero kolu i voli industriju konoplje. 15% dobiti. Mi živimo u jednom virtualnom svijetu koji nikakve veze s realnošću nema. Jer je domino kockice, bilo je valjda Jugo i predsjednik se odlučio da se do kraja odigra na Holi. Sad imate pumpanje medija Holi. Tako ste imali Laboriste. Ja sam cijelo vrijeme pitao, nek mi neko objasni, jedan grad, jedno selo, jedan projekt gdje je Lesar pokazao kako bi preuredio Hrvatsku.
Tri godine mi niko nije odgovorio. Sad pitam ponovo, nek mi neko kaže, jedan projekt, osim industrijske konoplje i ovo prevoženje željeznicom na obalu, to stvarno bruho dobijete. To treba zamoliti na Rebru da pojačaju dežurstva kad se čita gospodarski program i Relekoli. Ali niko živ od medija ništa o tome ne govori, jer je besa s Pantovčaka da je Mirela Holi to rješenje. To je bolje od Milanovića. Mi živimo u virtualnom svijetu. Na ljudi će odlučiti, kolega Dujmoviću, moramo privoditi emisiju kraju. Evo, kolega Šikanjić, još za kraj. To možemo reći. Hvala vam. Ljudi imaju, hvala vam. Vlast, kakvu zaslužuju? Pa mislim da je to fraza ipak malo preofucana, jer ne znam zašto smo se baš toliko zamjerili bogovima. Jer pazite, nije stvar hoće li pobijediti Josipović ili Kolinda Grabar-Kitarović, HDZ ili SDP. Nego stvar hoćemo li dobiti novu politiku. Ne hoćemo li dobiti nove izvršitelje pa će jedne zamijene druge, nego hoćemo li dobiti novu politiku i hoće li napokon cijela hrvatska politika nakon 25 godina onih koji obnašaju vlast izaći ispod minimalne crte odgovornosti za društvo i zajednicu. Najvažnije je da mi živimo bolje sutra. Kolega Šikanjiću, hvala vam na gostovanju.